Iza nogometaša Bjelovara je solidna polusezona u Supersport drugoj ligi u kojoj su od prvog kola cijelo vrijeme bili među tri najbolje ekipe u ovom novom natjecanju. Trener Luka Bilobrk ovog ljeta dobio je kvalitetna pojačanja s kojima je napravio rezultat u daleko jačem i kvalitetnijem natjecanju od onog u kojem su igrali prošlih sezona. Svi klubovi koji su ostvarili plasman u Supersport drugu ligu osnažili su svoje momčadi kako bi u novom natjecanju polučili što bolji rezultat. Pogotovo što je liga nova i nikada Bjelovar nije igrao protiv pojedinih klubova, tako da su oni za njih, ali i oni za većinu bili nepoznanica. Realno gledajući, cijela liga je izjednačena. Tu neki faktori odluče, neki dobar potez, neki dobar eurogol, neka dobra odbrana i usmjeriti utakmicu, usmjeriti prvenstvo. 6-7 jako dobrih ekipa ima i mislim da nije lako ni zadnje pobjediti, kamoli ne znam sada nekoga u vrhu. Moj put je krenuo ovdje, svjesno sam došao u Slavoniju, u srce Slavonije, u Slavonski Brod, da vidimo gdje smo, da vidimo kako smo i koliko smo jaki. To je bio početak našeg puta, evo, za sad ide sve dobro, mi smo skromni, šutimo, radimo, ovo je mlada ekipa, ne uzdižemo se, nama je još uvijek važno da izborimo opstanak, a ovo gore šta napravimo. Jedan od novih igrača koji je ovo ljeto stigao među Bilovarčane je mladi vratar Gabriel Iličević. On je pravu prigodu među seniorima dobio u Marsoniji iz koje se otisnuo u Bjelovar. S dobrim obranama pomogao je klubu kako bi ostao u gornjem dijelu na prvenstvenoj ljestvici, dok je nakon toga stigao i poziv u mladu reprezentaciju Hrvatske. Da, imao sam utakmicu protiv Albanije, tu sam debitirao 30 minuta. Dobro, trenutno ostati samo u ligi, što više pri vrhu biti. Tom svirao ekipi, stvarno super, od trenera, igrača, odlično smo prihvatili od početka, sve super. Prije današnjeg gostovanja kod najbližeg susjeda u Ždralovima, nogometaši Bjelovara imali su 7 pobjeda, 4 neodlučene i 3 poraza. U gostima su pobjede slavili u Hrvacama, pa u Čakovcu i kod Marsonije, dok su po bod osvojili u Pločama i Belišću. Protiv jakih ekipa, vodećeg Jadrana iz Ploča i Opatije u Bjelovaru su odigali bez pobjednika, dok su sva 3 boda s njihovog terena odnijeli Zrinski iz Jurjevca i nedavno Sesvete. Osim što žale za ta 2 domaća poraza, gubitak bodova mogao se izbjeći i u Krapini, kod ove sezone ne baš previše uvjerljivog Zagoreca. Idemo od utakmice do utakmice, ja neću da svoje dečke opteretim time. Želim samo da ih opteretim, kao što ste vidjeli, da u svakom momentu daju 100%. Bacaju se na glavu, idu zajedno, trude se, nekad i griješe. Tako da to je moj jedini put koji ja želim s njima, a vidjet ćemo, pre rano još uvijek rano za neke visoke ambicije. Da, dosta. Mislim, na svaku utakmicu idem po 3 boda, samo na nama je kako ćemo se pokazati na toj utakmici. Sve su utakmice teške u ovoj novoj ligi, svako svakoga može dobiti, ali i na svaku utakmicu idem po 3 boda i dat ćemo sve od sebe. Trener je odlično složio ekipu, stvarno svi se slažu, nema nikakvog prezira i nečega, stvarno ekipa je top. Osim dobrog rezultata, u novoj sezoni nove lige koja se pokazala kao vrlo kvalitetna, zanimljiva i izjednačena, nogometaši Bjelovara dobili su odlične uvjete za rad. Tu je prije svega novi stadion s kompletnom infrastrukturom, dok klub ima veliku podršku grada Bjelovara i gradonačelnika Darija Hrebaka. Od samog gradonačelnika pa do ljudi u upravi, jednostavno lijepo rad u takvoj atmosferi. Evo, kao što vidite, ovi dečki ovdje lijepo se osjećaju. I kogod dođe u Bjelovar, neće se pokajati. Odlična infrastruktura, odličan rad, ko hoće napredovati, mislim da mu nema bolje stanice i trenutno idealna liga za razvoj. Ovo je razvojna liga. Ovdje se razvijaju mi treneri, mladi igrači i mladi suci, svi se razvijaju. Jednostavno učimo, ovo je razvojna liga i samo se ovako može razviti. Tempom, igrom, naravno, mi bi nekad igrali malo bolje, ali ne dati ni protivnik. Ne možeš uvijek kako ti hoćeš. U posljednjih nekoliko utakmica nogometaši Bjelovara malo su pali u formi. Nakon što su dobili Marsoniju u gostima, u 2 utakmice kući protiv Opatije i u Belišću odigali su neodlučeno, a onda su prošli tjedan poraženi na svom terenu od Sesveta. Možda je razlog tome domaća kup utakmica sa zagrebačkom Lokomotivom, koja je dodatno istrpila momčad, te ne pruža igre kao u većem dijelu ove sezone. Očito Bjelovarčanima u nastavku prvenstva ostaje borba za 3. mjestom, koje će voditi s ekipama iz Belišća, Jurjevca, Opatije i Ždralova.